Oporbeni zarez. Dobar vam dan, poštovani slušatelji i gledatelji, ja sam Sanja Rabuzin-Pavić. U Oporbenom zarezu danas nam je gost Ladislav Ilčić, predsjednik stranke Hrast, koja je kao dio Hrvatskih suverenista ušla u Europski parlament. Dobar dan. Dobar dan i vama i slušateljima. 2 su tjedna prošla od objave izbornih rezultata i velikoga slavlja Hrvatskih suverenista. Jeste li bili iznenađeni rezultatom od 91,5 tisuću glasova ili to je negdje 8,5%? 8,5. Pa mi smo očekivali dobar rezultat, iako moram priznati da se uvijek pribojavate toga da hoće li to biti ili neće biti. Dakle, prvo činjenično moram reći da su Hrvatski suverenisti sad 3. politička snaga u Hrvatskoj, što je naravno velik uspjeh za nas, tim više kad se uzmu u obzir predizborne ankete, znači 2 dana prije izbora, znači u petak, Crobarometar nam je dao 4%, 10 dana prije toga Crodemoskop nam je dao 3%, i onaj 2x1 koji se često sam sebe naziva najtočnijim nam je dao 4,6%, mi smo dobili 8,52%. Dakle, praktički duplo ili čak troduplo više nego su nam dale predizborne ankete. Sad zašto to govorim? To govorim zato jer ne samo da te predizborne ankete obeshrabruju ljude da glasuju za nas, na način u smislu da će baciti svoj glas jer se ne isplati kao glasati za nas jer nećemo preći prag, nego te predizborne ankete imaju izrazito velik utjecaj i na medije. Naime, mediji po čak bi rekao logičnom pristupu da neće zvati marginalce, znači nego će zvati samo velike, zovu one koje ankete govore da prelaze prag. I onda oni vrte jedne te iste stranke, establishment, dakle uvijek jedne te iste, a dakle i na taj način dakle nama niti ne daje uopće medijski prostor da se prikažemo. Tako da i predstavimo. Dakle, kad pogledamo te uvjete u kojima smo mi ostvarili ovaj rezultat, to je još značajno bolji rezultat nego same brojke govore. Najveći rezultat najbolji je ostvarila nositeljica liste Ruža Tomašić, 69.000 preferencijalnih glasova. Je li vam smetalo kada su listu zvali Ruža i 11 patuljaka? Pa dobro, to su isti ti koji su nas omalovažavali. Dakle, prije izbora traže sad načina kako nas omalovažiti, sad jednostavno brojke govore da smo mi uspjeli, pa onda sad pokušavaju na neki način opet oslabiti, tipa Ruža će otići u Brisel i opet će ostati ništa i tako dalje. Dakle, pokušavaju se naći. Međutim, zaboravljaju jednu ključnu stvar. Naime, na dan izbora subjekt nisu političari, jer se često političari stavljaju u fokus i medija i javnosti, nego su glasači. Dakle, narod je subjekt, oni zaokružuju, oni odabiru. Jel? I premalo se ljudi bave narodom. Znači, što narod misli? Dakle, mi ono na čemu su suverenisti u stvari su nastali na potrebi naroda. Znači, narod je želio zajedništvo, narod je želio suverenizam, narodu je dosta toga, dosta vlade koja će poslušnički dakle sve poslušati, uzimati sve što Brisel nalaže, a mi ćemo govoriti a ne možemo mi ništa, mi smo mali, ovo ono i tako dalje. Ako se tako ponašamo, onda zaista i ništa nećemo moći napraviti i to je ključan problem. Znači da mi imamo cijelo vrijeme i SDP i HDZ koji se poslušnički ponašaju prema Briselu i to ljudi ne žele i jednostavno narod je želio zajedništvo svih onih snaga koji vide Hrvatsku kao suverenu državu, koji vide Hrvatsku sa jednim identitetom, da, kršćanskim identitetom, dakle identitetom onaka kakav je Hrvatska i hrvatski narod bio kroz stoljeća. Jel? Dakle, taj dio je bio ključan. On se vidio i kroz Istanbulsku konvenciju, gdje svi su se na neki način pitali, čak i oni nevezano sad na rodnu ideologiju ili nerodnu ideologiju. Dakle, ljudi su jednostavno vidjeli da ta konvencija ni u jednoj zemlji u kojoj je ona ratificirana nije smanjila nasilje nad ženama i onda su se pitali, dobro, zašto sad forsiramo u Hrvatskoj nekakvi dokument koji ne donosi rezultate? Dakle, to je taj, kako da kažem, poslušnički element ove vlade ili Marakeški sporazum ili, ne znam, primanje Vučića, ne, znači u Zagreb ko da nam je ne znam kakav prijatelja, dakle, zaboravlja se da mi imamo ogromnih problema sa tom istom Srbijom i tako dalje. Znači, narod je taj
koji je nešto želio, suverenisti su se odazvali na taj poziv naroda i rezultat suverenista je rezultat naroda. Dakle, ne pojedinog političara. Naravno, mislim, nama je najjednostavnije bilo gurnut ružu na prvo mjesto, iako je, da budem jasan, kad se govori o nekakvim taštinama, ego tripovima i tak dalje, su zaista u suverenistima svi taj ego stavili u drugi plan. Znači, mi kao Hrast smo imali, 3 puta jači rejting od Hrvatske konzervativne stranke, nismo mi sad tražili zbog toga prvo mjesto. Nama je bilo najlakše komunicirati obzirom na velik broj HDZ-ovih bivših birača koji su glasali prije 5 godina za Ružu. Nama je komunikacija bila vrlo jednostavna. Evo, glasali ste za nju. Gospođa Ruža Tomašić ostvarila je izvrstan mandat u Europskom parlamentu, bila je prema službenim statistikama najaktivnija, najefikasnija hrvatska eurozastupnica i glasujte opet. I dakle, tu je nama bilo vrlo jednostavna komunikacija i naravno da smo mi svi bili zainteresirani da sama lista postigne što bolji rezultat. Ruža Tomašić je zaštitno lice hrvatskih suverenista. Kako komentirate njezinu objavljenu fotografiju neposredno nakon izbora iz Kanade u ustaškoj uniformi i njezino stajalište ustašama? Pa ja mislim da je ona to već dosta sama komentirala. Dakle, mi smo bili vrlo jasni u osudu svih totalitarnih režima, ali napominjem svih totalitarnih režima. Mogu samo reći to da smo mi koji smo odrasli u Hrvatskoj smo učili tu jednu povijest, oni koji su odrastali u inozemstvu i emigraciji su učili drugu povijest. Dakle, i tu sigurno postoji razlika i hoću odmah reći, nijedna od te dvije povijesti nije točna. Dakle, i mislim da je dobro da postoje povijesni instituti koji će dokazati i pokazati. U krajnjoj liniji sama gospođa Tomašić je rekla, pa onda sam imala 20 godina. Tako da treba gledati stvari iz različitih perspektiva. Ali koliko su opasne takve zapravo izjave o ustašama u situaciji kada se bude ponovo talijanski desničari koji svojataju hrvatski teritorij ili kada se pojavljuje karta Velike Mađarske? Pa dobro, ja ne znam nisam povjesničar da bi sad dakle tu sa te strane, zapravo uopće neću ulaziti u to sad ustaše i što su oni radili i tako dalje. To nek rješavaju zaista povjesničari, ja nisam stručan za to. Dakle, gospođa Ruža Tomašić je rekla što je mislila i kako su te fotografije nastale i rekla je da su postojale ustaše koji su ljudi koji su ušli u ustaše zato da bi branili svoju domovinu Hrvatsku. Dakle, i ona je naglasak stavila na te ljude i ti ljudi neupitno postoje i dalje bi ja prepustio povjesničarima. Ali kada govorimo već o desničarima s kojima ćete vjerojatno surađivati u Europskom parlamentu, što kažete na ovo što se događa u Italiji i Mađarskoj? Pa gledajte, ja mislim da svi oni su razumni, dakle mi imamo suradnju sa dosta tih, kako vi kažete, desničara, ja ću reći suverenista, domoljuba ili neki drugi izraz ću upotrijebiti. Mislite da je problematičan izraz desničar ili je to normalna politička orijentacija? Ja mislim da je normalna, iako, znate, to vam je sve dosta izlizano. Ja sam kod sebe na poslu 17 godina bio sindikalni povjerenik, znači po tome bi trebao valjda biti ljevičar. Dakle, mislim, dosta je toga potrošeno, lijevo, desno, tako da ne bi sad ulazio u te nazive. Bitno je to da smatramo da Europa može biti uspješna jedino ako je sastavljena od saveza suverenih država. I nama je drago da te suverenističke snage jačaju i ja ću vam reći, recimo, najradikalnije izjave recimo su došle od Tajanija koji je u Europskoj pučkoj stranci. Dakle, tako da ti, kako vi kažete, desničari su nekad manje opasni od ovih takozvanih umjerenjaka, odnosno desnog centra, kako se IPP često voli nazivati. Hrvatska konzervativna stranka Ruže Tomašić prva je stranka koja je donijela odluku da neće poduprijeti kandidaturu aktualne predsjednice Kolinde Grabar-Kitarović za novi mandat. Podupire li Hrast tako stajalište? Naravno, pa mi smo to zajedno u Hrvatskim suverenistima već odlučili. Naime, nije tajna da smo mi radili kampanju za gospođu Grabar-Kitarović. Međutim, moram reći jasno da nas je ona jako razočarala. Dakle, njezino potpuno beskičmenjaštvo, tako da kažem, odnosno ona nije jednostavno imala prvo nikakav stav. U konačnici ona je bila za Istanbulsku konvenciju, na 100 poziva referendumske inicijative ona se nije htjela oglasiti. Onda, recimo, ono što je meni osobno palo jako teško kad je trebala na jednom intervjuu birati, novinar koja je pitala da odabere između Dijane Vican, dakle jedne ugledne profesorice, rektorice Zadarskog sveučilišta i u krajnjoj liniji žene koja je bila državni tajnik u HDZ-ovoj vladi,
i Blaženka Divjak. Kolinda Grabar-Kitarović je rekla da je njoj Blaženka Divjak puno bliže, dakle to je katastrofa. Dakle, od tog trenutka sam si ja rekao, pa ajde onda na ljevicu, pa nek HNS-ovci biraju za tebe. Dakle, ona je potpuno izdala svoje birače o Marakeškom sporazumu, Istanbulskoj, dakle, svim ključnim pitanjima ona se nije ponašala nimalo suverenistički, nimalo sa stavom. Predsjednica još nije najavila kandidaturu za drugi mandat, ali sve se češće kao kandidat spominje Miroslav Škoro. Bili ga suverenisti bili spremni poduprijeti? Pa mi u Hrvatskim suverenistima kao treća najsnažnija politička opcija ćemo sigurno imati svojeg kandidata na predsjedničkim izborima. Ko će to biti još, dakle, ne mogu reći. Meni je Miroslav Škoro, meni kao glazbeniku, dakle, blizak je. Sad naravno u svakom slučaju trebamo saznati njegove političke stavove da bismo vidjeli koliko mi možemo surađivati. Kandidaturu je najavio i Mislav Kolakušić, koji je bio zapravo najveće iznenađenje europskih izbora. Pa ne znam točno, to bi trebalo se on odlučiti, jer je najavio da bi on bio i ministar pravosuđa, i ministar unutarnjih poslova, i predsjednik i premijer, tako da mislim da su to nespojive dužnosti, tako da bi mislim da se on sam treba odlučiti što i kako misli, želi. Mislim da je malo omalovažio Europski parlament kad je rekao, evo ja ću tamo doći, meni kao pravniku to nije teško, očito ne zna kako izgleda posao europskog zastupnika, jer je to izrazito zahtjevan. Dakle, oni zaista po svojem rasporedu su tamo ujutro od 8:30 do navečer do 7 minimalno. Jel? Dakle, tako da mislim da je tu on malo ovako nonšalantno ušao u to, ali kao i svi političari koji se pozivaju na poštenje, kao što je bio recimo, što su bili laburisti, pa je bio Orah, pa je bio Most, pa je sad Kolakušić, dakle koji svi govore o tome. A prije između toga i Živi zid koji, nažalost, nakon ovih izbora se očito čini se raspada. Dakle, svi ti političari, političke opcije koje se nazivaju mi smo za poštenje, mi smo protiv korupcije, i s njima se naravno u tome u potpunosti slažem, ali ja još uvijek ponavljam, dakle, političari koji nemaju jasno vrijednosno opredjeljenje uvijek su kratkog vijeka i vrlo male korisnosti od njih. Dakle, jednostavno mi moramo znati njegova ključna stajališta, vrijednosno gdje on pripada, jer ovakve samo načelna pozivanja na poštenje i korupciju, dakle, očito ne daju rezultata. Kakve su pouke stranke izvukle iz europskih izbora? Iz Hrvatskih suverenista već je najavljeno širenje koalicije. Je li to jedini način zapravo okrupnjavanje, da ne kažem desnih suverenističkih snaga, jer parlamentarni izbori su nešto posve drugo u odnosu na europskih. Tu su izborne jedinice koje za svaku morate osigurati. Apsolutno, da. S tim da mi moram reći da prema ovim sad rezultatima i postocima koje smo dobili po izbornim jedinicama bi imali između 13 i 15 mandata u Hrvatskom saboru, ali naravno mi možemo i više, da budemo jasni. Dakle, HDZ je oštro skrenuo lijevo sa Plenkovićem na čelu i otvorio se ogroman prostor. Mi smo, kao što i vi znate i kao što javnost zna, pozivali na zajedništvo i prije europskih izbora. Neke druge opcije su smatrale i javno to odbijale i smatrale da ovi izbori trebaju služiti tome da se dokaže tko se ima moralno pravo proglasiti liderom desnice, što smo mi smatrali pogrešnim. Ja sam čak snimio jedan vlog uspoređujući sa Braveheartom, sa Hrabrim srcem, dakle gdje je taj Mel Gibson u glavnoj ulozi se borio za ono što je narodu trebalo, sloboda, neovisnost i tako dalje, a ona plemstvo se tamo borilo tko će biti lider. I na koncu je narod išao za Braveheartom, odnosno za Hrabrim srcem. Dakle, hoću reći, jednako to se dogodilo u Hrvatskoj. Dakle, važno je poslušati narodu. Narodu nije toliko do toga da se političari natječu ko će biti lider. Dakle, u osnovi demokracije je da političari služe narodu, odnosno predstavljaju narod, i ja vjerujem da će ovi rezultati ovih europskih izbora biti dobra lekcija onima koji nisu željeli zajedništvo i da će za parlamentarne izbore dakle mislite li pri tome za neovisne za Hrvatsku? Da, naravno na neovisne za Hrvatsku. Mislim da su malo ublažili svoja stajališta, oni su nas dosta i napadali za vrijeme kampanje. Mi smo imali dogovor unutar suverenista da na nijedan od tih napada nećemo odgovarati, jer teško vam je surađivati
nakon s nekim ko vas napada. Dakle, tu čim vi napadate nekog ili se upustite u neku svađu, rastu zidovi koji se ne mogu premostiti, kasnije, odnosno teško je i emotivno premostiti. Zato mi nismo uopće ni na jedan napad, iako smo imali masu argumenata da odgovorimo na to, nismo željeli. Upravo zato da ostavljamo ta vrata otvorena i eto, nadamo se da će se kod njih skupiti toliko političke zrelosti da će shvatiti, jer tu pak u računici to smo isto radili kalkulaciju, sa tim zajedništvom mi bi imali oko 26 mandata u Hrvatskom saboru i odmah ću reći i to. Znate, u Italiji su dugo godina se Berlusconijevci i socijalisti izmjenjivali na vlasti. Isto kao kod nas HDZ i SDP. Imali su istu retoriku. Berlusconi znao reći pa nismo mi baš savršeni, ali bolji smo od socijalista. I uvijek taj sistem manjeg zla. Što se dogodilo? Došao je tome kraj. Dakle, u trenutnoj talijanskoj vladi nema, dakle, niti Berlusconijevaca, nema niti socijalista, oni totalno padaju. Našle su se neke nove druge stranke koje dapače imaju ovakav jedan suverenistički pristup i mi se zaista pripremamo i okrupnjujemo ekipu, tako da kažem, jer nama treba još ljudi, dakle, da bi mi mogli preuzeti odgovornost za vođenje Hrvatske. Dakle, mi zaista imamo tu, reći ću, velike ambicije. Mislim da možda u Hrvatskoj postoji puno ljudi koji imaju znanja, koji su bili diskvalificirani zbog uhljebništva, zbog stranačke pripadnosti ovog koncepta koje je Plenković uveo u HDZ. Pa on je na listu stavio ljude za koje ja, koji se bavim politikom, pa preko pola uopće niti ne poznam koji su ti ljudi. Dakle, on je išao upravo za tim da pokaže ja mogu sve. Dakle, ja ću staviti bilo koga na listu, samo da mi je poslušan i mogu pobijediti. I tomu se obilo o glavu. Jer taj koncept koji govori da osobna kvaliteta nije važna je očito loš. Dakle, upravo ono što mi zastupamo, a to je da su kvalitete ljudi važne, je onaj pobjednički i u principu naša lista koja je baš imala istaknute pojedince je zbog toga ostvarila dobar rezultat. Je li Crni labud igrao za desnicu? Znate što, ja ne znam, to bi trebalo biti cijelo jato crnih jabuka. Mislim, meni je to totalno smiješno. Pa, dakle, sama analiza izbora je vrlo jasna. Dakle, Plenković je skrenuo oštro u lijevo. On se odmaknuo od naroda i sad još ću vam reći to. Dakle, Plenković je očito mislio da on sve alate drži pod kontrolom. Od anketa, preko anketa, kao što sam na početku emisije rekao, da drži i medije, znači da medije neće moći zvati nas, stranke kojima su ankete davale 3%, uspio je stvoriti konkurenciju na desnici, znači da ne idemo svi zajedno. Ja evo ne znam na koji način, ali zaista je nelogično da mi nismo išli zajedno svi na desnici, jer da smo išli na desnici svi zajedno mi bi ostvarili još značajno veći rezultat. I on je mislio da on sa svim tim elementima može i sa takvom lošom listom kao što je imao pobijediti. I to mu se obilo o glavu i mislim da se tu ne radi ni o kakvom crnom labodu, nego da se radi o podcjenjivanju hrvatskog naroda. Vaš zastupnik Hrvoje Zekanović u Saboru je neki dan ustvrdio da premijer Plenković uskoro odlazi na europsku dužnost. Temeljem čega on to tvrdi iz saborske klupe? Dakle, vi znate da sam i ja osobno član predsjedništva Europskog kršćanskog političkog pokreta, dakle jedne od 10 europskih stranaka. Dakle, u Europskoj uniji se na veliko raspravlja o novom sazivu Europske komisije i dakle iz izvora koji su dakle naši ljudi nama tamo prenijeli je se čak govorilo da je u Europskoj pučkoj stranci skupa sa ambasadorima koji su bili na tim sastancima čak Plenković bio prihvatljiviji od Manfreda Webera. Znači, mislim da Plenković trenutno sa IPP-u ima dobar imidž, on se jako trudio da bude poslušan svima njima, da u Hrvatskoj sve radi što mu je Angela Merkel rekla i tako dalje i oni vjerojatno mu na neki način žele sad vratiti taj dug. Tako da će biti zanimljivo što će se događati sa Andrejom Plenkovićem u sljedećih godinu dana. Desnica sve češće tvrdi da će, zadrži li se ova razina potpore HDZ-a i SDP-a, vlast biti moguće formirati samo uz veliku koaliciju. Pa to je tako. Dakle, ako govorimo o vlasti
HDZ-a i SDP-a. Dakle, mislim, premijer Plenković je pokazao da su mu lijeve politike puno bliže od desnih. Dakle, on jednostavno politiku vodi, pa evo recimo pogledajte kurikularnu reformu. Znači, on sad je Ministarstvo obrazovanja potpisalo ugovor sa Filozofskim fakultetom u kojem će filozofski, znači na čelu ponovno sa Nevenom Budakom, znači Neven Budak koji je, dakle, kojeg je odabrio premijer Milanović prije, da vodi cjelokupno povjerenstvo, znači u kojem je bila unutar toga kao dio i kurikularna reforma. Sad je premijer Plenković vratio to u konačno ruke Nevena Budaka, znači da rade recenziju svih konačnih dokumenata, od kurikula, udžbenika, edukacije nastavnika i tako dalje. Dakle, to je samo jedan primjer. Koalicija sa HNS-om, potpuno nelogična, trgovačka, suradnja sa SDSS-om i Miloradom Pupovcem i tako dalje. Dakle, sve skupa pokazuje da je Plenkoviću ne bi bio nikakav problem surađivati sa SDP-om. Dakle, on sad već vodi lijevu politiku. Tako da to je logičan. I ja mislim da čak Andreju Plenkoviću nije sad toliko važno hoće li on HDZ srušiti na 35 mandata u Saboru, ako će uspjeti sa SDP-om, Srbima, sa ovim ostalim, dakle ne Srbima, nego imamo i mi Srbina na listi ovoga Hrvatskih suverenista, nego govorimo o SDSS-u. Dakle, napraviti vladajuću koaliciju, jer pazite, HDZ je, odnosno HDZ-ova lista na prošlim izborima prije 5 godina za Europski parlament je dobila skoro 42%, a sad je dobila 22,5%. Znači, skoro duplo manje. Ali kada se zbroje sa listama Marijane Petir i Ruže Tomašić, odnosno Hrvatskih suverenista, to otprilike izgleda jednak broj glasova. Pa, ja ne kažem da su neki uvjetno rečeno desni birači otišli na ljevicu, nego samo govorim da politika premijera Plenkovića je otišla u lijevo, pa čak ću reći tu jedan optimistični podatak. Naime, kolumnisti su vrlo često govorili da u Hrvatskoj postoji oko 400 do 500 tisuća ljudi koji su interesno vezani uz HDZ i koje uvijek oni mogu motivirati da glasuju za njih. A sad se pokazalo da su oni uz veliku mobilizaciju dobili svega, mislim, 250 tisuća glasova, odnosno hoću reći da jako i još ti birači, ja vjerujem da i ti birači, da su uspjeli nas čuti, da smo mi uspjeli doći do njih, a nismo uspjeli doći do njih, do velikog broja, zato jer su nam mediji u velikoj mjeri zbog loših anketa bili zatvoreni, vjerojatno bi dio još njih glasalo za nas. Tako da vidjet ćemo konačno kako će to izgledati u parlamentarnim izborima bi se moglo. Pa mi smo govorili da je ovaj europski izbori da su bljesak, a da će parlamentarni biti oluja. Sada da se vratimo i kurikularnoj reformi, to je vama uvijek omiljena tema. Od jeseni ona kreće u cjelovitu primjenu. Jeste li se vi nadali odgodi? Ma, ne radi se tu o odgodi, ne odgodi. Dakle, ta kurikularna reforma je loša. Dakle, ona uopće ne poznaje niti jedan stručni argument koji bi išao, dakle, na temelju kojeg bi ona bila provedena. Ona je, dakle, napravljena na jednom PR-u, dakle, da bilo kakvu reformu samo, dakle, uvijek kao svi stopirao, ajmo sad juriti sa njom u školu. Dakle, tu je napravljeno toliko stručnih pogrešaka, toliko nepotizma, toliko loše utrošenih novaca. Pa mislim, evo ovih dana, baš sam danas dobivao preko WhatsAppa u vezi lektire. Koliko je stvarno, sad, pazite, oni sad u lektiri imaju 2 obavezna u osnovnoj školi, obavezna naslova, 8 izbornih, oslobodili su 40 milijuna kuna za kupovinu tih naslova iz lektire koji su koma. Dakle, dakle, svi stručnjaci koji znaju kanon, koji znaju kako bi to trebalo izgledati, se totalno bune protiv toga. Ali nije samo to, mi smo proučavali udžbenike iz informatike, onda smo analizirali koliko ti tableti se stvarno upotrebljavaju, jako malo se upotrebljavaju, jako malo su korisni u nastavi. Dakle, tu je kompletno to sve skupa je krivo napravljeno. Dakle, to je napravljeno zato da bi HNS jednostavno bildao nekakvu svoju važnost u toj vladi, a rade
kompletno krive stvari. Bilda li klub Milana Bandića sada svoju snagu prikupljajući potpise protiv ministrice Divjak za njezinu smjenu u Saboru? Pa vjerojatno da, ali mislim to sve skupa je jedna trgovačka koalicija. Hoćete li potpisati taj zahtjev, odnosno vaš zastupnik Hrvoje Pa Zekanović? da, naravno, sve što je za smjenu ministrice Divjak, siguran sam da će gospodin Zekanović to potpisati, jer ministrica Divjak zaista radi loše stvari. Dakle, to bi nam trebala jedna cijela emisija da mi analiziramo, znači što je u tim ishodima, famoznim učenjima, kako se ti ishodi sad u konačnici preslikavaju na same udžbenike koji često postaju repetitoriji u kojem se samo nabrajaju formule, ne analiziraju se, ne dolazi se sintezom do tih formula. Dakle, djeca će još više štrebati, a manje će shvaćati ono za što su se oni kao načelno zalagali. Još jedna važna tema. Ovaj tjedan u Saboru će Odbor za Ustav raspravljati o tome koje je tijelo nadležno za zahtjev premijera Andreja Plenkovića za izuzećem predsjednice povjerenstva za sukob interesa Nataše Novaković. SDP tvrdi da je to premijerov pokušaj da zapravo odugovlači cijeli postupak. Što vi kažete? Mislim da je Povjerenstvo za sprječavanje sukoba interesa na neki način iniciralo i Tomislav Karamarko je maknut sa svih pozicija sa 10 puta manjom optužbom nego ju danas ima premijer Plenković. I mislim da će tu biti vrlo zanimljivo pratiti reakciju cjelokupnog establishmenta koje očito drži Andreja Plenkovića i vidjet ćemo kako daleko su oni spremni ići u zaštiti svojeg igrača koji je očito tu da zadrži Hrvatsku tu gdje je i da, znate, još malo da komentiram samo i ekonomske pokazatelje, znači koji se zaista selektivno u našoj javnosti prikazuju i dobro je, naravno, da budem jasan, kad nama kreditni rating raste, ali kad se recimo gleda ljestvica konkurentnosti u kojem smo bili ponovno među zadnjim članicama Europske unije sa najvećim zaostatkom i najmanje brže se krećemo prema gore, taj podatak recimo nije bio objavljen toliko u hrvatskim medijima i mislim da je jednostavno sve skupa kad gledamo hrvatsko iseljavanje i kad gledamo da mi u stvari bez prave borbe protiv korupcije, bez promjene paradigme političke, a ona se očito ne događa, Hrvatska neće moći napredovati. Dakle, ono temeljno poštenje da mi promijenimo sustav ponašanja, da ne može više biti zapošljavanja preko stranačke linije, da ne može biti više dobivanja poslova preko stranačke linije, što Plenković nije ništa napravio protiv toga. Dakle, naša država u osnovnim momentima ne funkcionira. Dakle, ne funkcionira kako bi trebala. On, reći ću šminkarski, se ulizuje Briselu sa prihvaćanjem glupavih dokumenata i takvih kurikulnih reformi i takvih stvari, ali temeljne stvari poštenja, pravednog odnosa prema radu, one stvari koje su bitne za napredak države, on tu ništa nije napravio. Evo još jedna tema, upravo u zadnjim minutama emisije. Sindikati će ovaj tjedan u Sabor predati potpise protiv mirovinske reforme, to je rada do 67. godine. Kako očekujete hoće li doći do tog referenduma? Želim im svu sreću sa Kuščevićem, to ću reći. Dakle, naše iskustvo sa Kuščevićem je bilo tako da on kad dobije zadatak da on sruši broj potpisa, da će on sve napraviti da do tog referenduma ne dođe. Hoće li oni to napraviti sa rušenjem broja potpisa? To je malo teško jer je 700,000 potpisa. Ili će ići na proglašavanje pitanja neustavnim i tako dalje. Dakle, tu jedan arogantni odnos vlade prema narodu se i dalje pokazuje. I dakle, mislim, gledajte, kod takve stvari oni imaju te, isto kao što je bilo prošle godine sa referendumskim inicijativama, mogućnosti da formalno izigraju narod. Ali narod im je već na ovim izborima europskim rekao što misli, a reći ću i to, dakle, ovih 250,000 glasova koji je dobio HDZ, a njihova vojska odmah ujutro uredno izlazi na izbore, a ako na sljedeće parlamentarne izbore izađe onoliko ljudi koliko obično izlazi, a to je oko 2.200.000-300.000 ljudi, ovaj HDZ-ov rezultat će biti na razini 11-12%. Dakle, narod zaista je sad već na ovim izborima rekao
što misli, rekao je da želi suverenost i mislim da sljedeći izbori mogu biti izrazito važni i da mogu promijeniti situaciju u Hrvatskoj. No dobro, vidjet ćemo, prije toga nas čekaju i predsjednički izbori, ali Sigurno. i do tada će biti još koja prigoda da gostujete u Oporbenom zarezu. Da. Bilo je to sve u današnju emisiju, gostom je bio predsjednik Hrasta Ladislav Ilčić. Hvala vam i na prilici da govorim i pozdrav slušateljima. Emisiju su ostvarili Zvonimir Tomičić, Jadranka Besednik i urednica Sanja Rabuzin-Pavić. Do slušanja.